Glava 29. Teško Arijelu, Arijelu gradu gdje je stajao David. Dodajte godinu na godinu, neka kolju žrtve praznične. Ali ću pritjesniti Arijela i bit će žalost i tuga, jer će mi biti kao Arijel. Jer ću te opkoliti vojskom i stegnut ću te opkopima i podignut ću suprot tebi kule. Te ćeš oboren govoriti sa zemlje i iz praha ćeš mucati i glas će ti biti sa zemlje kao ubajača i iz praha ćeš šapčući govoriti. A mnoštvo neprijatelja tvojih bit će kao sitan prah i mnoštvo nasilnika kao pljeva kad se razmeće. I to će biti začas, iznenada. Gospod nad vojskama pohodit će ga gromom i trusom i hukom velikom, vihorom i burom i plamenom ognjenim koji proždire. I mnoštvo svih naroda koji vojuju na Arijel, i svi koji udaraju nanj i na zidove njegove, i koji ga pritješnjuju, bit će kao utvara noćna u snu. Biće kao kad gladan sni da jede, pa kad se probudi, a duša mu prazna. Ili kad sni žedan da pije, pa kad se probudi, a on iznemogao i duša mu žedna. Tako će biti mnoštvo svih naroda što vojuju na goru Sionsku. Stanite i čudite se, vapijte i vičite, pijani su, ali ne od vina, posrču, ali ne od silovita pića. Jer je Gospod izlio na vas duh tvrdoga sna i zatvorio vam oči, oslijepio proroke i vidioce, glavare vaše. I svaka utvara bit će vam kao riječi u zapečačenoj knjizi koju dadu čovjeku koji zna čitati govoreći, čitaj to, a on reče, ne mogu jer je zapečačeno. Ali da dadu knjigu onom koji ne zna čitati govoreći, čitaj to, a on reče, ne znam čitati. Zato reče Gospod, što se ovaj narod približuje ustima svojim i usnama svojim poštuje me, a srce im daleko stoji od mene i strah kojim me se boje, zapovijest je ljudska kojoj su naučeni. Zato ću evo još raditi čudesno s tim narodom, čudesno i divno, i mudrost mudrih njegovih poginuće i razuma razumnih njegovih nestaće. Teško onima koji duboko sakrivaju od Gospoda namjeru, koji rade u mraku i govore, ko nas vidi i ko nas zna. Naopake misli vaše nijesu li kao lončarski? Govorili djelo za onoga koji ga je načinio, nije me načinio. I lonac govorili za onoga koji ga je načinio, ne razumije. Neće li se odskora i Liban pretvoriti u polje i polje se uzimati za šumu? I u taj će dan gluhi čuti riječi u knjizi i iz tame i mraka vidjet će oči slijepih. I krotki će se veoma radovati u Gospodu i ništi između ljudi veselit će se sa sveca Izraelova. Jer nasilnika neće biti i nestaće podsmjevača i istrijebit će se svi koji gledaju da čine bezakonje. Koji okrivljuju čovjeka za riječ i meću zamku onome koji kara na vratima i obaraju pravednoga lažju. Zato Gospod koji je otkupio Abrahama ovako govori za dom Jakovljev. Neće se više Jakov postidjeti, niti će mu lice poblijedjeti. Jer kad vidi usred sebe djecu svoju, djelo ruku mojih, tada će on svetiti ime moje, svetit će sveca Jakovljeva i bojaće se Boga Izraelova. I koji lutaju duhom, orazumit će se i vikači će primiti nauku.